Nakon godinu dana Crvena jabuka vratila se u ljubljanski klub Cvetličarna. Bezvremenske pjesme, ali i nove s albuma Nokturno bile su odlična pozivnica na koncert. Publika je maksimalno uživala i sa žerom pjevala Bježi kišo s prozora, Dirlija, Nekako s proljeća, ali i stihove Berlina s aktualnog albuma. Sad radimo svake godine u najtežem mjesecu u godini, to je januar, prvi mjesec u siječanj. A što se tiče pjesme Berlin, pa mi nikad ne radimo ploča ako nemamo hitove na njoj. I zbog toga ih publika itekako nagrađuje. Koliko je jaka veza Crvene jabuke i obožavatelja vidi se i u najnovijem spotu za pjesmu Grade moj, gdje su u realizaciji sudjelovali fanovi benda sa selfijima svojih gradova. U spotu je preko 200 fotografija iz gradova sa svih strana svijeta, kao i fotografije legendi i dragih prijatelja grada Sarajeva. Pjesma Grade moj nije pjesma samo u Sarajevu, pjesma je najviše jeste u Sarajevu. Ja je pjevam koji sam iz Sarajeva, ali svaki se čovjek iz bilo kojeg grada može naći u njoj. I interesantno je bilo što su ljudi slali fotografije svojih gradova i sebe, selfije. Tako da se na tom spotu može vidjeti i Šibenik, i Zadar, i Sarajevo, i Bihać, mogu sam vidio, ne znam, da koji grad ne zaboravim. Dakle, pjesma priča svakog grada. Grad je isto kao živo biće, svaki grad na svijetu. Dio spota snimljen je na izložbi posvećenoj Kemalu Montenu, koji nas je napustio na današnji dan prije 4 godine. Grade moj.